Netom nakon dolaska sa samita u Panami, John Kerry okrenuo se Capitol Hillu i zakonodavcima koji su skeptični o sporazumu s Iranom o iranskom nuklearnom programu. Neka konačni sporazum govori sam za sebe. John Kerry je pozvao kritičare ovog sporazuma u Kongresu da, kako je rekao, zaustave vatru i pričekaju konačni sporazum. Mislim da smo kroz ono što smo postigli u privremenom sporazumu i ono što smo naveli u ovim parametrima zaslužili da nam se dozvoli da ga završimo bez miješanja i bez pristrane politike. U utorak bi jedno senatsko vijeće trebalo raspravljati o jednom vrlo spornom prijedlogu zakona kojim bi se zahtijevalo od predsjednika da dozvoli Kongresu da pregleda sporazum o iranskom nuklearnom programu. Jedan od predlagača tog zakona, senator Bob Menendez, obećao je da će se za njega uporno boriti. Borit ću se za našu nacionalnu sigurnost i protiv Irana s nuklearnim oružjem. To je, između ostalog, ono što cijelo vrijeme radim i što ću nastaviti raditi. Sjedinjene Države i ostale svjetske sile uključene u pregovore s Iranom također su suočene sa skepticima iz inozemstva, među kojima je i izraelski premijer Benjamin Netanyahu. On je upozorio pregovarače da ne pruže, kako je rekao, opasne koncesije Iranu. Ne smijemo dozvoliti da se Iran, najveći pokrovitelj globalnog terorizma, lako domogne nuklearnog oružja. To će postati prijetnja čitavom svijetu. Iran ima za cilj sporazum kojim će se ukinuti sankcije, a svjetske sile traže ograničenja koja će garantirati da je nuklearni program Irana mirnodopski. Za Sjedinjene Države mnogo je toga na kocki i na domaćem i na međunarodnom terenu, dok pregovarači pokušavaju postići sporazum prije krajnjeg roka u junu.